Društvo u vlasništvu grada Osijeka, koje je u prvih šest mjeseci ove godine poslovalo pozitivno na razini 2011. Nešto su povećani prihodi i troškovi, međutim, tek u trećem i četvrtom kvartalu očekujemo, znači, stvarno povećanje prihoda. Ljetna sezona na Kopiki bila je izuzetno uspješna i zabilježen je rekordan broj posjetitelja. Negdje oko 170.000 posjetitelja. Neki drugi sadržaji zato su bili manje zastupljeni u sportskim dvoranama. To pripisujemo, znači, i recesiji i pomalo zasićenosti izvođačima koji su dolazili proteklih godina u Osijek. U najavi su 3 do 4 koncerta, od toga 2 humanitarna do kraja godine. Ali u svakom slučaju, pred koncertima prednost imaju sportski klubovi i događaji zbog kojih je dvorana i izgrađena. Osijek je ispravno ulagao u tu dvoranu, pogotovo što isti ti klubovi, znači, preko dotacije koje športski objekti dobiju od grada Osijeka, koriste dvoranu za svega 132 kune po satu. Cilj gradnje dvorane, koja je projektirana i planirana prije više od 10 godina, ispunjen je. Mi smo na vrijeme projektirali sportsku dvoranu. Sjećam se, u to vrijeme sam ja bio župan i gospodin Kramarić je bio gradonačelnik. Sjeli smo sa sportom i zato je nastala, u stvari, ne jedna za rukomet, nego 5 dvorana. Dvorana je multifunkcionalna, osim dvorane popunjene su i svi lokali. Bubalo zaključuje da je najvažnije to što dvorana posluje pozitivno, što znači da je sustav upravljanja dobar i tako će se nastaviti.